Dobar dan. Danas je i službeno štrajk, dakle službenika i namještenika po sudovima postao najduži štrajk u hrvatskoj povijesti. Ovdje sada u ovom trenutku kada je već sve rečeno, kada već svi znamo kolike su plaće tih službenica i namještenica po sudovima, preostaje samo zaključiti da ono čemu mi sada svjedočimo je zlostavljanje jakog, većeg nad onim malim i slabijim. I sad je pitanje hoćemo li to gledati i šutiti, pričati o svemu i svačemu ili ćemo se solidarizirati s tim ljudima. Kada nepravda postane zakon, otpor postaje dužnost. A šta ćemo mi raditi ovdje u Saboru? Pa mi ćemo u Saboru to voljom vladajuće većine uspješno najvjerojatnije ignorirati, iako je oporba uputila zahtjev da se uvrste tri točke za izvanrednu sjednicu, među kojima je jedna i ova. A ono što ćemo raditi po naputku vladajućih je također problematično i također dolazi na način na koji je uistinu potrebno postaviti pitanje o parlamentarizmu u Hrvatskoj. Jer ako ključne zakone stavite na raspored zadnji tjedan prije saborske stanke na brzinu, kada se nadate da će ljudi to zaboraviti jer neće biti ove govornice s koje će neko moći upozoravati na to što ste napravili, onda se pokušavate zapravo na ovaj način izvući. I ja se iskreno nadam da vam to neće proći. Aktivisti za javno dobro su upozorili, suprotno onom što su neke stranke objavile prilično iznenađujuće jučer na svojim press konferencijama, da je ovaj zakon uistinu loš. Zakon u drugom čitanju o javnom dobru nije riješio ključna pitanja vezana uz Zakon o pomorskom dobru na koja smo upozoravali i na prvom čitanju. Nije iz zakona izostavljeno ništa što je ključno i što je goruće. Ostale su koncesije, ostalo je vrijeme koncesije koje praktički, ako imate koncesiju na 50 godina, privatizacija obale. Nije maknuto založno pravo gdje se sasvim jasno u dva koraka može doći do toga da banka preuzme koncesiju, a da ne kažemo da je u potpunosti ostalo sve što se tiče razvlaštenja Sabora. Znači, imate situaciju u kojoj na lokalnoj razini možete davati koncesiju na 20 godina tako da je odobrava tijelo jedinice lokalne samouprave, dakle predstavničko tijelo, a na državnoj razini ko to može odobriti? Pa vlada. Zakon je pun takvih trokoraka, ajmo to tako reći, u kojima vlada dobiva u potpunosti mogućnost raspolaganja našom obalom. 1/3 naše zemlje bit će u rukama Andreja Plenkovića. Pa to smo vidjeli u drugim zakonima. Zakoni se pišu tako da se Sabor razvlašćuje, a vlada postaje ona koja određuje sve. I postavila sam pitanje, dakle, na Odboru za zakonodavstvo državnom tajniku Bilaveru nekoliko pitanja na koje nismo dobili odgovor. Znači, tko je pisao zakon za drugo čitanje? Zakon je, evo, čak i ovi koji ga hvale iz Možemo. Zakon je bitno promijenjen. Pa ko ga je pisao? Pa znači, postojala je stručna skupina koja je pisala zakon za prvo čitanje. Pa ko je pisao zakon za drugo čitanje? Ako je tako jako izmjena, ako je tako izvrstan, kako vi kažete, koga je pisao? Pohvalite te ljude. Nema odgovora, naravno. Naravno da nismo dobili odgovor na odboru ko je pisao taj zakon. Druga stvar, ko je dao odobrenje? Znači, trebali su dati DORH odobrenje, Ministarstvo financija. Ta odobrenja još dan danas nemamo. Zašto se uvode koncesija na prirodne plaže? Kaže ministar, to je postojalo i u prošlom zakonu, ali mi zapravo ne uvodimo koncesiju na prirodne plaže. Kako je to postojalo u prošlom zakonu, ali ne uvodimo. I tako dalje, i tako dalje. Dakle, sutra ćemo o tome pomno razgovarati. Ovdje ostaje uistinu samo za utvrditi
da nakon ovog zasjedanja sabora, nakon ljetne stanke trebamo nastaviti s radom.